Osijek i Maribor su u sklopu projekta Europska prijestolnica mladih Maribor dogovorili bogatu razmjenu mladih umjetnika, ideja, iskustava i kulturnih događanja kroz cijelu godinu. Izložba stripova slovenskih strip crtača kao prva takva razmjena otvorena je danas u galeriji Škole primijenjenih umjetnosti i dizajna Osijek. Ovom su izložbom predstavljeni radovi poznatih slovenskih strip crtača poput Mikija Mustera, Jelka Peternelja, Zorana Smiljanića i drugih. Zbog korištenja tradicionalnog likovnog izričaja s dozom humora, publika neće imati poteškoća u prepoznavanju i razumijevanju kvaliteta ovih strip tabli. Izložba je ostvarena u suradnji grada Osijeka, grada Maribora, udruge Stripos i Škole primijenjene umjetnosti i dizajna Osijek, a zainteresirani ju mogu pogledati do 27. travnja. Ovaj projekt uključuje i radionicu crtanja stripova za djecu i odrasle koja će se održati sutra od 10 do 12 sati. Kako je istaknuto na otvorenju izložbe, ona je samo početak suradnje dvaju gradova prijatelja, nakon čega slijedi gostovanje osječkih umjetnika u Mariboru.